Gledan sa neba, naš grad izgleda izuzetno. Urban, pun zelenila i miran. Čini se prelepo živjeti u njemu. Ali moramo da siđemo na zemlju. A tamo... Da upornost, pošten rad i kada je kao u ovom slučaju neko obdaren, stvaralački nadahnut, neiscrpne energije, stalnu želji da dostigne vrhunac, sve prepreke padaju i uspjeh u poslu je neminovan. Primjer za to je ova žena i njena porodica. Zove se Maruška Topalović, živi i radi u Preljini. Suprug Miroslav ima servis za održavanje pumpi za grejanje i vodu. I on je taj koji s vremena na vreme, kako kaže, povuče ručnu kočnicu i za kratko zaustavi Marušku, jer ona ne zna da stane. Njihova deca, gimnazijalka Milica i sin Radenko, student poslovne ekonomije, su odavno uključeni u posao i to uspješno, jer rade ono što vole. Maruškina majka Jovanka na pitanje je li teško odgovara: kakvi teško, pa ja sam ceo život ovim rukama muzla krave i čistila štalu, a sada su po ceo dan u svili. Sve je počelo pre 20 godina. Maruška je htjela da studira akademiju i kostimografiju, sticajem raznih okolnosti nije uspjela. Krenula je u ovaj posao u koji, sem nje i njene porodice, niko nije vjerovao da će biti uspješan. Težila savršenstvu, a svaka 3 mjeseca osvježavala program i pravila uspješno od najkvalitetnije svile u bojama modnog trenda koji je tada važio u svetu visoke mode. Prazan hod u poslu nije priznavala. Samouverena odlazi u Italiju, Njemačku, Francusku, zemlje koje diktiraju svjetsku modu. Veliki problem je prostor, jer sve ovo radi u porodičnoj kući. Ima 10 zaposlenih i svi su obučeni do perfekcije. Na spratu u ateljevu nastavlja započeti posao. Ispod njenih ruku na modelima se pojavljuju bajkovite, tople i prelepe kreacije svilenih e-šarpi. Koliko je Maruška uspješna, najbolje govore nagrade i priznanja. Udruženje poslovnih žena Srbije dodelilo je 2009. godine nagradu Cvet uspjeha za ženu zmaja. Godinu dana kasnije od Kluba privrednih novinara dobila je plaketu Biznis dama za 2010. godinu. Na kraju da vam ispričamo jednu istinitu priču. Prilikom posete predsjedniku Rusije Putinu, naš predsjednik Tadić ga u razgovoru upitao: šta imate iz Srbije? Nosim mašnu Maruška, okrenuo je i pokazao potpis.